Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Na početku smo još jednog dnevnog divana i danas smo vam pripremili mnoštvo zanimljivih tema. S nama će biti i gosti u studiju. Predlažem da nam se pridružite. Obilaskom nadvožnjaka koji je puštanjem u promet povezao Borince sa središtem Vinkovaca, državni tajnik u Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture Josip Bilaver započeo je radni posjet Vukovarsko-srijemskoj županiji. Nastavio ga je u Vukovaru gdje je u Lučkoj upravi nazočio prezentaciji odrađenih projekata i onih projekata koji su u pripremi. Pogledajmo prilog. Izgradnja nadvožnjaka Borinci, izgrađenog u okviru vladinog projekta Slavonija, koštala je 10 milijuna i 600 tisuća eura. Ovaj kapitalni objekt središte Vinkovaca nakon 30 ljeća povezao je s Borincima. Iako je sudjelovao na projektu u administrativnom dijelu, državnom tajniku je ovo bio prvi posjet nadvožnjaku. Dijelo je zaista impresivno i podsjeća me na infrastrukturu u najrazvijenijim zapadnim gradovima zapadne Europe. I svakako me veseli, nastavit ćemo i dalje podržavati projekte koje gradonačelnik sa svojim suradnicima razvija. Na raspolaganju su nam evropska i nacionalna sredstva, podsjetio je Bilaver i ustvrdio. I kako smo imali i do sada simpatije i pažnju prema ovom dijelu Hrvatske, tako će biti i dalje. Svakako jedna od najznačajnijih stvari za grad Vinkovce, ali i cijelu Vukovarsko-srijemsku županiju je cesta sa 4 traka koja bi išla od Županje do Vinkovaca, a onda se nastavila u dvotračnoj do Vukovara. Naravno i cesta koja ide od Iloka do Lipovca je također ne samo važna za gospodarstvo, nego važna i generalno gledano i za sigurnost i za sve ono što će ona donijeti. Uz cestovni, Bosančić se dotaknuo i željezničkog prometa i obnove pruge Zagreb, Dugo Selo, Novska, Vinkovci. Vjerujem da u narednom vremenu možemo puno očekivati od Ministarstva prometa, puno ćemo i tražiti. A da hoće, vidjelo se i danas kad je kod državnog tajnika Bosančić između ostalog lobirao i za izgradnju pješačkih prijelaza na pružnim prijelazima Slavija i Mala Bosna. Posjet Vukovarsko-srijemskoj županiji Bilaver je nastavio u Vukovaru. Tema radnog sastanka u Lučkoj upravi bili su projekti vezani za unutarnju plovidbu i uređenje plovnog puta i prometne infrastrukture. Jedan od projekata o kojem se razgovaralo je zimovnik u Opatovcu s 22 veza za zbrinjavanje brodova u uvjetima kada je plovidba upitna. Zimovnik će, kako se čulo, biti i komercijalne naravi. Bilja, mislim da je to jedan veliki projekt za ovu regiju, za općinu, za općenito ovaj kraj, obzirom da se radi o prvom zimovniku i obzirom da se radi o velikim potrebama za vezivanje velikih brodova, pogotovo riječnih kruzera. To su projekti koji se provode u sklopu projekta Slavonija i Baranja, financiraju se iz europskih sredstava, međutim došli smo se i upoznati sa novim razvojnim planovima Lučke uprave Vukovar. Prije svega s ciljem daljnjeg razvoja i slaganja financijske konstrukcije iznimno važne u realizaciji daljnjih planova. Mi smo uvijek uz Dunav, rodimo se, živimo, uživamo na njemu, ali sada ćemo ga po prvi puta moći napokon iskoristiti i gospodarski i turistički. Da je tome tako, govori podatak da je u posljednjih 5 godina 5 puta više uloženo u unutarnje plovne puteve nego 10 godina prije. Što potvrđuju veliki kapitalni projekti koji se rade u Vukovaru na Dunavu, istaknuo je Mažar i zaključio. I to je ono što mi kao Vukovarci možemo samo pozdraviti. Radujem se svim tim aktivnostima. Poštovani gledatelji, evo mi smo već započeli razgovor, a vidjet ćete i s kim. Uvijek draga gošća Petra Marković, profesorica flaute u glazbenoj školi Josipa Runjanina u Vinkovcima, ali i općenito glazbenica po vokaciji. Dobar dan i dobro mi došla u Dnevni divan. Dobar dan vama i dobar dan gledateljima. Evo, uistinu ima puno novosti. Glazbena škola naravno radi punom parom, pa tako i ti. Mi možemo na ti, s obzirom da se poznajemo. Da, da. Dakle, puno i ti radiš. Evo i tvoje učenice su se nedavno, 14. veljače, ste se vratili sa jednog zanimljivog natjecanja u Beogradu. Međunarodno natjecanje, čak dvije nagrade. Da. Pa ja sam evo strašno blagoslovljena. Hvala evo
dragom Bogu da mi je dao te dar da mogu se baviti glazbom i da mi je to profesija. Tako da, evo, ja jako volim svoj posao i evo, zapravo ja posao svoj ni ne smatram kao posao, nego kao igra, evo, glazbena igra gdje, evo, imam zaista talentiranu djecu koja postižu prekrasne rezultate. Kada govorimo o flauti, ona je jedan poseban instrument, već smo znali o tome govoriti u dnevnom divanu, ali nije zgoreg za ponoviti. Dakle, to je jedan instrument, obično znaju učenici birati, najčešće, to su mi većina profesora rekla, većinom znaju birati kada dođu ili klavir ili gitaru. Onda kada se poslije odluči za neki instrument drugi, onda je to to. Da. Je li to tako? Pa je, evo tako je. Iako ovo, kad sam ja došla ovdje raditi prije 18 godina, nije bila sredina puhačih instrumenata. Više je bila tamburica, možda klavir, pa i harmonika i tako dalje. Tako da, evo, ipak u ovih mojih 18 godina staža, vidim jedan veliki pomak, a to je da sve veći broj djece se interesira za ovako malo drugačije instrumente, što možda nije toliko često baš za vidjeti. Koliko ih trenutno sada svira flautu u glazbenoj školi? Pa ja trenutno imam 13 učenika, ali pošto ja radim individualnu nastavu i imam i maturante koji zapravo više puta tjedno dolaze, tako da evo, imam, Bogu hvala, puno satnicu, ali evo, nadam se da će tako i ostati. Znači, jesu li zainteresirani mladi učenici, evo, možemo to tako reći, neki mladi koji dolaze, na koji način ih pokušavaš zainteresirati? Pa znate šta, da, neka djeca dođu sasvim slučajno. Da li možda nije bilo mjesta na drugim instrumentima, pa na kraju čuju zvuk flaute, pa im se svidi, pa onda ostanu. Jel? Ali bilo je baš i situacija gdje su baš ciljano djeca negdje vidjela ili čula zvuk flaute pa im se jako svidio. Tako da evo, različiti su pristupi, a meni je uvijek naravno cilj kad dijete dođe i kad upozna instrument flautu da ga zainteresiram još više, da se zaljubi, jer to je najvažnije. Kad se dijete zaljubi u instrument, onda je ostalo samo povijest. Mislim, uz naravno rad i volju koju. Kako si se ti zaljubila upravo u flautu? Da, evo, ja sam bila taj slučajni prolaznik. Naime, sestra i ja smo krenule u glazbenu školu, ona je bila veća i ona je htjela klavir kao i ja, naravno. Međutim, bilo je još jedno mjesto. Tako da je moja sestra draga, koju jako volim, ovim putem je pozdravim, uzela klavir. A onda šta ću ja? Pa, pošto sam ja išla i u glazbeni vrtić, moja je tada teta iz glazbenog vrtića svirala flautu. I onda, pa šta sada radim? Evo, idem ja na flautu. I tako je to krenulo. Iako nekad djeca su kretala sa blok flautama, pošto je tako bilo baš i u planu i programu, da 2 godine sviraju blok flautu i tek u 3. osnovne zapravo dobivaju flautu. Kao. Evo, možda je ovo prigoda da i kažemo u čemu je razlika. Da. Pa evo, mi sada kad kreću djeca koja su manjeg uzrasta, njima je naravno teško u početku i držati instrument i disati, pa im se vrti u glavi. Svašta tu mi trebamo zapravo na jedan lijepi način njima približiti taj instrument, da to nije nešto strašno i da je to samo jedna prolazna faza kao i u svakom treningu. Kad krenete trenirati nešto pa vas malo bole mišići, ali onda kad taj, kak bi rekla, skok napravite, onda vam to možda postane onako jedna dnevna rutina. Evo, tako isto i kod flaute i kod puhačih općenito instrumenata. Malo je početak zahtjevan zato što treba dosta disati, još treba i držati taj veliki instrument. Tako da onako sve to skupa je malo onako nezgodno. I evo, moj kolega i ja smo u zadnjih godinu dana odlučili kad dođu tako manja dječica da im tako da odmah ne odustanu, jer zaista mislim bude im teško i onda znate kako djeca kad im nešto ne idu najradije bi odustala. Onda smo mi njih prvo polugodište ili jedan određen period ih držimo na manjem instrumentu blok flauta. To je ovo što se možda danas popularno kaže frulica u opće obrazovnim školama, ali zapravo je jedan termin blok flauta, koji je zapravo isto jedan jako lijep instrument i stručno se jako može svirati. Vani čak i postoje fakulteti za to. Kod nas se to ugasilo, nažalost, jer nije toliko popularno, ali evo, ja sam imala tu sreću da sam baš 2 godine kao dijete to učila i stvarno se čuda mogu na tom malom instrumentiću. A ono što je najvažnije, dijete sa možda puno manje nekakvog puno manje tehničkih elemenata može jako lijepo svirati. I jako je sretno lagano dobi ton, pa može muzicirati
i onda, ajmo reći, poslije toga lakše pređe na veći instrument. Veća je prilika da se zaljubi ovo s početka priča. Da, da, jer ćete svako dijete kad dođe, ono odmah bi htjelo svirat. Znate, sad zamislite, ono mora puhat pa mu se vrti pa još ono ako pogodi ton i znate, ono baš bude nezadovoljno, pa kak toliko pušem cijeli sat, a ništa. A ništa se ne događa, da, da, da. Tako da onako, evo, mi isto nastavimo imati nekakav taj kreativni rad kroz kojih ih naravno animiramo. Spomenula si puhače instrumente. Koje su neke predispozicije za sviranje? Postoje li neke predispozicije? Jesu li neki na neki način više predispozicionirani upravo za neke instrumente? Kao što kažu, ne znam, primjerice za klavir da je dobro imati dugačke prste. Pretpostavljam da je za puhače mora se imati pravilna tehnika i disanja. Pa je, interesantno je. Iako, znate šta, kad djeca dođu tako mala, mi to u principu ne vidimo. Mislim, ja ne znam da li će to dijete možda narasti 2 metra pa će imati veliku ruku. Znate, mislim, meni se to događa. Evo, ja trenutno imam jednog dječaka koji je izvrstan košarkaš. Mislim, stvarno je izrastao. Znači, ja sam za njega stvarno mala beba. Tako da je to ovaj rad ovako prema gore. Međutim, evo, ipak, da, postoje nekakve predispozicije. Ja bih rekla za puhače instrumente da je možda onako, dobro, naravno da je važno imati nekakav osjećaj, mislim, osjećaj za ritam je jedna od najvažnijih stvari gdje će dijete možda lakše savladati neke stvari. Uz, naravno, razvijanje sluha, a ono što se meni onako dosta pokazalo, djeca koja vole pjevati, recimo da je to onako, da im je jako onako srodno preći na puhač instrument. Da, pretpostavljam. Jer se sve dahom postiže i ta vibracija u tonu i opet nekakva melodijska linija. Evo, tako, to je neko moje iskustvo, ali ne mora nužno biti jer je zapravo opet to je sve samo jedna predispozicija koju ako se ne razvija može biti evo samo jedan ukras. Ne mora nužno biti evo jedan temelj za radijom. Kako, kada bi opisali evo nekome tko ne zna što je to flauta, pretpostavljam da su svi čuli barem ponekad zvuk flauta, ali evo kada bi ga išli opisati riječima, može li se on opisati i kako bi najljepše, najtočnije opisali zvuk flauta? Pa ja evo onako imam neku moju priču. Da je to jedan mali instrumentić koji je jako praktičan, sastoji se od 3 dijela, vrlo je sličan nama, onako ima znači glavu, tijelo i nogu jednu, to jest mi imamo 2, a flauta ima 1 nogicu. Kao sirena. Kao sirena, tako, lijepo se sastavi, uvijek se može sa sobom nositi, ima torbicu, jako je lijep, dugačak je svega 73 cm, srebrni je, prekrasan. I evo, mi imamo klapne, znači sviramo pomoću klapni i svojih prstića i daha. Kada govorimo o skladbama koje se mogu svirati na flauti, što se sve može? Ja znam da ti osobno voliš pristup i tradicionalni i onaj malo moderniji pristup glazbi. Gdje tu negdje u svemu tome flauta? Pa flauta je, pošto je zapravo jedan od najstarijih instrumenata ikada bio na svijetu, je zapravo se svirala frula tada na bedrenoj kosti. Tako da flauta, pošto je metalna u današnje vrijeme, ali je nekad bila drvena i drugačije se štimala, imala je drugačiji zvuk. Tako da flauti jako dobro leži rana glazba, barok, evo klasika, fantastično, Mozart, Haydn, to je sve onako prpošno, lepršavo, da, romantizam, evo meni jedan od isto najdražih, onako ljubavno jedno razdoblje, do 20. stoljeća gdje zaista ono ima jako puno tih modernih efekata koji se upotrebljavaju u crtiću, u filmu, pa evo i u nekakvim drugim žanovima poput rock'n'rolla ili ne znam, evo, tako da ja mislim da je flauta jedan onako instrument koji obuhvaća sve. Koliko dugo treba vježbati evo da se postigne? Naravno da je to individualno, ali evo nekakva osnova. Koliko dugo dok možemo odsvirati neku prvu evo skladbu? Pa ja bih rekla, evo, kad meni mala dječica dođu, ja kažem 15 do 30 minuta evo svaki dan, da je to onako jedna dobra, zdrava navika vježbanja svog instrumenta. Naravno, što je dijete starije, što su skladbice, ispričavam se, zahtjevnije, to zahtjeva jednu veću predanost, jedan veći rad. Tako da, evo, moje djevojke sada koje su išle na natjecanje, ovim putem bih pozdravila. Naravno. I zahvalila im jako, jako puno, zato što
ne samo da su se pronašli u tome što je meni izuzetno drago, nego i vole to i idu u srednju školu. To je jedna djevojka, Petra Čović, ona je srednja škola, dok Katarina Turić je šesti osnovni i namjerava upisati glazbeni razred. I mislim da je to njihov put jer su se djevojke jako pronašle. Tako da... Koliko dugo one se moraju pripremati prije jednog takvog natjecanja? Pretpostavljam da je onda malo tempo pojačan. Znate šta, evo, drugi srednji je dosta zahtjevan. No. Danas je to sve onako otišlo jako, jako gore. Nije možda ko u moje vrijeme se puno manje možda na tim natjecanjima inzistiralo, na tim nekakvima. Današnja djeca su zaista virtuozi. Puno toga im je dostupno. No. I jednostavno su povisili kriterije. Tako da je već u njezinoj kategoriji bio akademski program, što je ona je djevojčica 16 godina, znači ona se stvarno borila sa 18-godišnjacima, 19-godišnjacima, znači oni koji već namjeravaju na akademiju ili su već prva godina akademije. To je jedan ozbiljniji program i to zahtijeva sigurno 3 do 4 sata dnevnog rada. Spomenula si i glazbeni razred. To je relativno nova priča u glazbenoj školi, izuzetno zanimljiva i lijepa priča. Ne znam koliko su svi upoznati, ali ovo prilika je da ponovimo o čemu je riječ. Da, evo unazad već ove sada četvrta godina imamo maturante. Znači ove godine, znači 4 godine već postoje muzički razred. To je osmišljeno baš za djecu koja se žele baviti glazbom i kojima je glazba prvi izbor u životu. Dosta je to bilo naporno za djecu koja su to već shvaćala ranije, a morala su ići u dvije škole, u gimnaziju i u glazbeni, i u ekonomskoj glazbeni. Pa naporna programa, to je dosta da. Bilo naporno i najviše je bilo taj ono put od škole do škole, pa tamo budi 10 sati, pa ovdje budi 6 sati. Tako. Uskladiti termine. Tako je. Onda smo mi tako došli na ideju, zaista imamo izvrsnu djecu koja stvaraju izvrsne rezultate. Zašto mi ne bi u našem gradu zapravo potaknuli da se ide u tom smjeru glazbenog razreda? I evo, ove godine imamo prve maturante, tako da je to jedan jako dobar izbor za dijete koje smatra da mu je glazba najvažniji možda trenutno smjer u životu. Zašto? Zato što oni zapravo u našoj školi imaju i gimnazijski program, znači zapravo rade matematiku, klasične predmete, klasične predmete, koji su malo pojednostavljeni jer je više težište na njihov glazbeni rad. Naravno, jedno i drugo se uči, ali više se, ajmo reći, djeca posvećuju sviranju. Da, i onda je recimo dosta usklađena ta nastava da su ujutro ovdje, pa u međusmjenama da imaju glazbu. Ono, tako da su zapravo evo, ipak okruženi cijeli dan sa glazbenom. I kakva je povratna reakcija učenika? Evo, sada je već, dakle, imamo jednu generaciju koja stasa. Je. To su ti mladi maturanti. Kakva je trenutno situacija? Pa, evo, od mladih maturanata, mislim da nije to veliki razred. Mislim da je njih u razredu možda 6-7. To je mali razred prva generacija. Tako da mislim da još to treba vremena da se onako... Ogledni primjer nam. Da, kao što uvijek sve što krene, novi smjerovi. Mi ćemo imati sigurno jedno, dvoje, troje kandidata koji će ići na akademiju. Što je velik postotak. Jel? Naravno, možda će druge djevojke i drugi dječaci odabrati nešto. Možda neće biti akademija u njihovim instrumentima. Ali sigurna sam da će se sigurno baviti glazbom u jednom drugom obliku. Da li će to biti možda glazboterapija, da li će to biti nekakav drugi, evo, ajmo reći, neka druga ideja, da li glazbena produkcija. Znači nešto što obuhvaća uglavnom glazbu, a oni će dalje usmjeravati svoje. Možda i glazbena pedagogija, lijepo je prenositi znanje. Apsolutno, apsolutno. Evo, ja u srednjoj školi nisam ni mislila, ni slučajno da ću biti profesorica vlade. Ono, prvo sam naravno se tražila kao i svi oni, a kad sam upisala akademiju i završila, onda se dogodila situacija da jednostavno je ipak lijepo je prenositi znanje, raditi u glazbenoj školi, naravno i lijepo je i svirati u orkestru, ali uvijek nema mjesta za sve nas na istom radnom mjestu kao i u svakom poslu. Tako da evo, mislim, ja osobno mogu reći u svoje ime da nisam mislila da ću se baviti tim, ali mislim da mi je to lijepo i da sam se tu pronašla. Lijepo je imati raznolik dan u principu i raznoliko vrijeme, radno vrijeme. Ono što sam na početku rekla, ti si nekako glazbenik po vokaciji i ideš u različitim smjerovima. O svemu tome ćemo također razgovarati. No, vratimo se malo na učenike i ono što ti radiš s učenicima. Često organizirate koncerte, imate izvrsne suradnje sa gradom, sa različitim drugim nekim institucijama. Možemo vas često vidjeti
pratiti kako priređujete izvrsne koncerte za publiku koji su jako posjećeni. Da. Mislim da je to jako važan put jednog umjetnika, jer naravno svi kad smo u našoj komfort zoni smo drugačiji i možda opušteniji. Ali pošto smo mi ipak glazbenici i umjetnički smjerovi, onda mi surađujemo jako sa našom publikom. I ipak je i to jedno znanje prenošenja emocija. Tako da, evo, meni je čast organizirati uvijek učenicima mojim, to jest i u našoj školi, ako treba nekakav koncert ili u gradu ih potaknuti da sviraju za nekakav, ajmo reći, event ili nešto, jer to i njima poticaj da oni ispucaju taj jedan put znanja koji su imali. Kao znate, ono sportaš, kad sad se priprema i sad ima utakmicu. I to bi ja rekla da je nama glazbenicima utakmica, jedan prekrasan koncert, gdje mi zapravo dobimo tu jednu povratnu informaciju. Kao mala katarza. Tako je. Od publike kako su to osjetili? Da li su primili našu skladbu kao nešto onako možda intimnije, osjećajnije ili možda nisu doživjeli? Pa i na tome moramo raditi. Mislim, svaka je kritika i postoji dobra i možda onako, ajmo reći, konstruktivna kritika, da, na kojoj možemo poraditi. Tako da i tu ja vidim isto, kako bi rekla i ko pedagog, ko mi je možda za bavit se tim načinom isto rade, jer nisu svi zaista isto niti za možda stati pred publiku jer se boje i to im je dodatni stres, ali su možda dobri u nekom drugom, ajmo reći, poglavlju i onda to treba, evo, inzistirati njegovati, na to, da. Njegovati, da, da se možda oni nađu, da li je možda im lakše u nekakvim skupnim muziciranjima, jer mi kao glazbena škola i to imamo, gdje se djeca opuštaju, možda danas sutra i stvore neki svoj bend ili, evo, moje cure redovito sviraju i u crkvi i to me baš onako veseli da su aktivne u gradu. Jedan od najpoznatijih koncerata, naravno, koji održavate svake godine, već je tradicionalno, ona je na zgradi gimnazije. Joj, to je već postalo onako tradicija i ja mislim jedinstveno i u Hrvatskoj, pa možemo slobodno reći i u svijetu. Pogotovo sada s ovim svjetlosnim dijelom koji je obasjao gimnaziju ove godine. Uistinu je izgledalo izvrsno. Da. To je tako super sve. Mislim, ja sam jako, jako sretna kad se takve stvari događaju i uvijek želim biti dio toga. Da li kao, ajmo reći, dio koji nastupa ili dio publike ili pedagog koji gura djecu da isto sviraju. To je toliko lijepo, to je tako lijepo organizirano. To je jedna onako zajednica kod nas u školi gdje smo svi složni pa svi zajedno sviramo i vježbamo. Jer znate šta, nama isto, mi kolege moje, mi svi ono radimo i dajemo se djeci. I onda znate ono, mi nemamo vremena da sviramo zajedno, a htjeli bi. A ovo je, htjeli da, bi. I ova, onda nam je ova isto jedna prilika da i mi uz naravno djecu nastupamo i da evo jednostavno pokažemo da to što radimo je prekrasno. Sada me to podsjetilo i na ovaj posljednji nastup za Valentinovo Love is in the air u knjižnici u prekrasnom holu. Još jedan izvrstan prostor u gradu za glazbeno izražavanje. Je. Imali smo čak dva koncerta. Imali smo dan prije jedan prekrasan koncert gdje su mali nastupali, karnevalski koncert. To je isto tako lijepo bilo. To smo organizirali u našoj glazbenoj. A ovo je bilo ovako jedan dar gradu i našim građanima, naravno. Mislim, svaki koncert je nama dar gradu zato što naši koncerti u glazbenoj školi su javni. Ali to naravno više dođu roditelji, bake, djedovi. Obite, ali uvijek, da, evo, ja sve pozivam uvijek kad su naši koncerti u glazbenoj da dođu, pogotovo ako imaju i nekog u obitelji da svira i da podrže. A ovaj koncert za Valentinovo što se Love is in the Air organizira u knjižnici, to je jako bilo isto baš divno. Jer i posjećeno i posjećeno. Glazba zanimljiva. I osmislili smo takav program gdje djeca zapravo sviraju da je nota na naravno ljubavi, na ljepoti, na evo tako. Kada smo govorimo o tvom djelovanju, dakle ovo je samo dio onoga što ti radiš. Odnedavno imaš i još jedan drugi posao. Dakle, glazbeni inkubator, nešto zanimljivo, nešto novo u Vinkovcima. Jedna lijepa ideja. Možeš li nam malo ukratko reći o čemu se radi? Naravno, da. To je, ajmo reći, jedan moj drugi onako dio koji sam se onako ubacila prvi puta kao pedagog pjevanja, ali ne klasičnog pjevanja, to zaista rade fantastično moje kolegice u glazbenoj školi. Ima puno djece i općenito ljudi u gradu i u okolici koji ili rade, kako bi rekla,
tamburašku glazbu, pa žele možda više poraditi na tehnici pjevanja ili možda pjevaju nekakvim sastavima ili možda čak dodatno i ne, nego jednostavno da, žele se dodatno usavršavati, a recimo kod nas ipak postoji ta barijera u godinama u glazbenoj školi, jer mi jednostavno imamo taj plan i program, a ovdje ne postoji zapravo nikakva barijera. Zašto? Zato što ovo je jedna privatna priča koju svi mogu upisati. Mi ne testiramo nikakav niti osjećaj za ritam ni sluh, nego jednostavno pružimo priliku svakome, pa vidimo da li je to to, jer više smo to napravili kao jedan hobi gdje ljudi mogu se posvetiti nečem što su željeli godinama, a nisu imali gdje da. I kako. I mogu se glazbeno izraziti da, u svakom smislu. Da, a meni je to zapravo jedan veliki izazov, zato što ja cijeli život pjevam i volim pjevati, puno nastupam i tako, ali nisam se nikad u pedagoškom radu okušala, iako ja jesam završila škole sve, ali bilo mi je to jednostavno nekako, nisam htjela to još uz ovaj posao, jer ja dosta volim onako, kad radim da bude to po pesu. Da. Ja sam malo onako perfekcionist. Pa perfekcionist, da. Ne volim se uhvatiti nečeg kada nisam 100% sigurna. Tako da je meni ovako ovo jedan izazov i evo, sjajni su rezultati, puno prekrasnih mladih ljudi koji rade na sebi i koji, evo, nadam se da će još više izaći iz svojih okruženja komfora, pa otići pjevati malo i u grad. Evo, neke djevojke već i jesu i nastupaju, a tako, evo, malo po malo. Izvrsno, imamo se čemu veseliti. Ja vjerujem da će to izroditi krasne nastupe. Evo, da. Pa mislim, uvijek je lijepo raditi na sebi. Evo, ja cijeli život radim na sebi, iako mislim, bavim se od malena glazbom. Ali zaista uvijek kad mi je neka prilika, odem na radionice, da li pjevanja, da li seminar iz flaute ili vodim djecu, isto da njima pokažem. Zato što to je stvarno jedan ogroman svijet gdje su važna i poznanstva i nova saznanja i nove metode rada. I mislim da je dosta važno biti ipak u toku ako već... se bavim tim. Cijelo životno obrazovanje, ono što bi rekla, a pogotovo je to lijepo kada je to prvenstveno ljubav. Kod tebe to jest i to i potvrđuje i tvoja suradnja i sa Karambolom i to se moramo dotaknuti. Dakle, to je malo izlet u neke drugačije vode, mada ti često na nastupima svojim pjevaš različite skladbe i to je izvrsno. Ja vjerujem da mnogi naši gledatelji su te imali prigodu čuti na različitim koncertima. Evo, u kojem smjeru sada je suradnja ide sa Karambolom? A sada ovako, Karambol je vinkovačka rock scena i mi zaista izdali smo album, napravili promociju. Sada se priprema druga promocija koja će se biti će u Zagrebu 14.3. u Saksu. Skoro mislim, Molit ću lijepo. Tako da, evo, puno imamo planova, nastupe, rimske dane, svašta ćemo. Evo, ne znam da smijem sve otkrivati, valjda nećemo, smijem. Ne znam, ja sam ovako naivna glazbeno, pa ne znam, kažem sve što je. Jedna super priča. Ljudi koji su isto, naravno, u svoje poslove koje imaju, gdje im je srce u glazbi, evo, jednostavno su se našli i odlučili napraviti nešto svoje. I dobro se jako slažemo. Probe, naravno, ono onako kako možemo svi sa poslom, jel to sve nekako podjednako nastojimo odrediti. I gdje, naravno, vježbamo, surađujemo i smišljamo, naravno, nove stvari. Jer iako je sad izašao album i, naravno, težište je na ovim novim pjesmama, nama su u glavi već neke nove varijante. O, to je izvrsno. Izvrsno je to za čuti. Je. I naravno, pratit ćemo i dalje tvoj rad i samostalno, ali naravno i u bendu. I veselimo se uvijek novim glazbenim poslasticama. Poziv, naravno, u Dnevni divan ostaje otvoren. Super. Hvala ti lijepo na razgovor. Hvala vama. Evo, hvala, dragi gledatelji. Poštovani gledatelji, a mi nastavljamo dalje sa našim Dnevnim divanom. U protekloj godini nuštarski vatrogasci imali su 22 intervencije na poziv centra 112, na koje je izašlo 130 vatrogasaca, a jednostavna računica pokazuje da su na intervencijama pripadnici ovog DVD-a proveli ukupno
1000 sati u prijevodu. To je 1000 sati volontiranja samo u spašavanju, ne računajući ostale poslove koje u društvu obavljaju. Čulo se to između ostalog na 131. izvještajnoj godišnjoj skupštini DVD-a Nuštar, o kojoj više donosimo u nastavku. U protekloj godini DVD Nuštar, jedno od najstarijih vatrogasnih društava u Vukovarsko-srijemskoj županiji, demonstriralo je svoju neupitnu predanost i aktivnost. Svoje mjesto u vatrogasnoj povijesti potvrđuju kroz impresivne brojke, intervencija i raznovrsnih aktivnosti. Osim što smo obavili proslavu, odnosno bilježili proslavu 130 godina DVD-a, godina je bila dosta sadržajna. Znači, sve je započelo nekako sa godišnjom skupštinom krajem veljače. U travnju smo sudjelovali na obredima čuvanju Kristova groba u župnoj crkvi, u mjesnoj crkvi Svetog Duha u Nuštru. U mjesecu svibnju smo bili domaćini seminara gdje su se osposobljavali voditelji vatrogasne mladeži Vukovarsko-srijemske županije. U 6. i 7. mjesecu smo imali redovita dežurstva tijekom žetve. U listopadu DVD Nuštar je ponosno bio domaćin 3. kupa za pomladak koji se održava u sklopu Dana obrane i općine Nuštar. Protekla godina bila je obilježena i sa 22 intervencije na poziv centra 112, a vatrogasci DVD-a Nuštar, njih ukupno 132, stajali su na čelu spašavanja i zaštite. Ono što ja volim istaknuti, to je 1000 sati volonterskog rada samo u spašavanju. A to ne uključuje satnicu oko redovitog održavanja, edukacije, osposobljavanja. Tijekom prošle godine DVD Nuštar nije bio samo vatrogasna jedinica. Društvo je bilo središnje mjesto gdje su se članovi okupljali i zajedno djelovali. Pohvalio bi naše članove koji su i prošle godine povodom 130. obljetnice zapravo cijeli vatrogasni dom okrečili s ciljem da zapravo uštedimo novce koje dobivamo od općine Nuštar i ostalih donatora. Podsjećamo, DVD Nuštar se ističe kao vatrogasno društvo od posebnog značaja i zbog svoje geografske specifičnosti. Pokrivajući 3 sela Nuštar, Cerić i Marince, društvo se prostire na 43 četvrna kilometara. To je posebno izazovno s obzirom na broj operativaca, njih samo 25, koji hrabro odgovaraju izazovima na ovom velikom teritoriju. Odluka je naša bila da radimo sve volonterski, znači bez ikakve naknade, bez išta, ulažemo u mladež, pomladak, i tu se vide rezultati, stasaju nove generacije koje su sad već operativni članovi, izvršni i tako. I ostala jedna jezgra koja okuplja sve te ljude i svi smo ono, svi za jednog, jedan za sve, što bi rekli. Želje za ovu godinu unutar vatrogasnog društva Nuštar jasno su usmjerene prema napretku u tehničkom smislu. Imamo puno planova, ali čujte, lista želja je uvijek lista želja. Nadamo se da ćemo, što se tiče tehnike, malo poboljšati našu tehniku sa jednim vozilom, nekim da izbacimo, imamo dosta stara vozni park. A što se tiče ljudstva, ljudstvo je okej, imamo sve i više nego što treba. Uz popis želja, godišnja skupština završila je u duhu zajedništva i zadovoljstva postignutim, ostavljajući iza sebe još jednu godinu bogatu vatrogasnim izazovima i humanitarnim angažmanom. DVD Nuštar nastavlja svoju vatrogasnu misiju i humanitarno djelovanje, čvrsto držeći tradiciju vatrogastva u srcu općine Nuštar. Poštovani gledatelji, vraćamo se na temu kulture. Ovoga puta idemo u Vukovar, odnosno Vukovar dolazi k nama. Zadovoljstvo mi je predstaviti također moju sljedeću gošću, Ana Filipović, ravnateljica Gradskog muzeja Vukovar. Dobar dan i dobro mi došli u Dnevni divan. Dobar dan svima, evo, zahvaljujem se na pozivu. Evo, Gradski muzej Vukovar također priprema različita događanja. Imate puno posla, mnoge su izložbe i općenito ste vrlo zaposleni. Evo, nekako približava nam se Dan žena. Prije tog Dana žena, 8. ožujka, vi imate također jedno zanimljivo događanje, 29. Tako je. Evo, mi smo jako sretni i zadovoljni što smo uspjeli ostvariti naš koncertni ciklus ELC. On je započeo u biti na inicijativu gospodina Davora Bobića, koji je ovako priznat glazbenik u Hrvatskoj. Ja nisam iz glazbenih voda, tako da morala sam ga googlati, to sam i njemu rekla. Neki dan je bio gost u Dnevnom divanu. Jel je? Pozdravljamo ga ovim putem. Da. Tako da ovaj zaista divan čovjek i
on je radio apsolutno sav taj glazbeni program i pripremu. Ja jedino u pritišu sam napravila je da sam poslala to na ministarstvo. Ministarstvo je stvarno to odobrilo i zbog toga smo presretni. Tako da ovaj, kroz cijelu godinu imamo program od 10 koncerata, otprilike jedan mjesečno. Tako da evo sad sutra nam slijedi koncert od nagrađavanih studenata Akademije iz Osijeka. I to nam je jako drago da u biti oni imaju di prezentirati svoja znanja i pokazati se uopće publici u Slavoniji i naravno kod nas u Vukovaru. No nije to sve. Dakle, onda 9. ožujka također slijedi zanimljivo događanje, odnosno 8. ožujka u 18 sati kreativna radionica izrada buketa cvijeća, također nešto prigodno za Dan žena. Da, evo, pa mi smo razmišljali što napraviti ne za naše sugrađane, sugrađanke, da bude prigodno, a da još nismo to radili, obično sad svi rade taj paint and wine, to je popularno. Evo, mi smo pokušali sa cvijećem pokloniti to cvijeće ženama da one izrade sebi ili svojim nekim bližnjima, da im to bude onako simbolički. Evo, imamo jako dobar odaziv, tako da jako smo sretni zbog toga. Lijepo je čuti da pripremate i za sugrađanke nešto, dakle Dan žena, veliki dan koji volimo svi obilježiti. A ono nekako što je vaša neka osnovna vokacija, dakle izložbe i koje uvijek volimo posjetiti u Gradskom muzeju Vukovar, prekrasnom dvorcu Eltz, uz prekrasni Dunav, dakle gdje ćemo ljepše i naravno pozivamo ovoga puta i naše gledatelje da dođu u Gradski muzej i pogledaju što sve Gradski muzej nudi. Ovoga puta riječ je o izložbi koja vuče irske korijene. Tako je. Evo, kod nas u muzeju otvorena izložba u biti u suradnji sa irskim veleposlanstvom. Mi jako puno volimo surađivati sa veleposlanstvima. Oni nam donose u principu jako lijepe i kvalitetne izložbe. Ovaj put se radi o njihovim tim starim inakunabulama i o slikavanju istih. U biti oni se tu baziraju o tom kršćanstvu kako je bila preteča u Irskoj i onda se širila na cijelu Europu. Što će se moći pogledati i koliko će trajati? Izložba će trajati još nekako? Izložba traje do, čini mi se... Izložba traje, evo ja sam si zapisala. Sada ću ja pogledati do 8. ožujka. Dakle, taman možete evo doći pogledati do Dana žena izložbu. Dakle, još traje. O čemu se radi? Gdje je ona postavljena? Na kojem dijelu? Ona je postavljena kod nas u stalnom postavu. Mi imamo jednu dvoranu, baroknu dvoranu, tako da jako lijepo se uklopila u taj cijeli prostor. Kada govorimo o različitim izložbama, programima, 2023. bila je bogata. Nekako ste vi i preuzeli, moramo spomenuti naravno i Ružicu Marić, bivšu ravnateljicu, trenutnu savjetnicu u gradu Vukovaru. Kako je prošla evo cijela ta tranzicija i koliko je to, koliko je odgovornosti i posla naravno sada pred vama? Puno. Mislim, normalno, ja sam bila zaposlenik Gradskog muzeja prije nego što sam postala ravnatelj, ali moje zanimanje je bilo onako posredno. Ja sam bila radila kao restaurator i nisam ja znala koliko je taj obim posla od Ruže bio. Tako da sada shvaćam u principu šta je to organizacija apsolutno od izložbi do manifestacije, ali evo, uspješno smo završili 2023. tako da sam sretna zbog toga. Imamo jako puno događanja u 2024. tako da ovaj, puno posla, ali evo, tko voli raditi, može se. Može se, definitivno. Može se. Kod vas, što se tiče posjetitelja, kakva je trenutno situacija? Muzeji nekako, pa čak i posljednja noć muzeja bila je upravo to privlačenje nekako publike u muzeje. Kako je proteklo i vidjeli se nekakvi pomaci nakon tog nekog perioda korone i svega toga? Vide. Znamo da je bio dosta utjecaj i na muzeje i na neke druge ustanove, ali evo, publika se vraća. Publika se vraća. Nama šta je cilj, primarni cilj? Znači, stara publika je uvijek naša publika. Znači, govorimo o odrasloj populaciji. Nama je cilj, kao i svim muzejima, mlade približiti muzeju. Zašto? Zato što oni su svi navikli na digitalno, na digitalne sadržaje, na nešto što im je blizu ruke da oni to sad odmah istraže. Tako da mi se isto tako trudimo njih privući u muzej. Isto tako da mi imamo neke digitalne sadržaje da ih to vuče, da onda oni istražuju tu povijest svoga zavičaja, svoga kraja.
I tu nam je negdje korona, koliko nam je odmogla, tu nam je i pomogla da se nekako svi digitaliziramo. Da se, ako ništa drugo, i prisilno počnemo gledati u tom smjeru. Otvorilo je to neke nove vidike, neke nove putove i prema mlađoj publici, ali i prema ostale, primjerice, hodogrami kroz muzeje su popularni u posljednje vrijeme. Je. Ali evo, za mlade su te neke i radionice. Radionice, da, trudimo se privući sa radionicama. Tu govorim sada o našoj lokalnoj populaciji. Radionice prilagođene vrtićkim uzrastima, osnovnim školama, srednjim školama. Što se tiče ostale mlađe populacije, mislim, mi smo jako zadovoljni što nama organizirano dolaze djeca osmaši preko memorijalnog centra, što im je obveza posjet Vukovaru. Tako da nam je iznimno drago da osim tih mjesta komemorativnih posjećuju i naš muzej i Muzej Vučedolske kulture, također je Franjevački samostan, da oni vide da u tom gradu postoji ta jedna kulturna slika, a ne samo ta ratna tematika, jel, uz to sve. Koliko u principu ima još mogućnosti privući upravo tu neku publiku? To i neke druge ustanove imaju taj problem, primjerice poput knjižnice. Dakle, postoji odjeli za djecu, postoji odjeli za odrasle. Evo, donedavno, na primjeru naše gradske knjižnice, mm-hmm, čitavnice Vinkovci, dobili su odjel za mlade. Dakle, ta neka populacija upravo između kraja osnovne škole, koje evo još nekako imaju u kurikulumu posjet muzejima i to, pa do ove populacije koja je i u srednjoj školi i na fakultetu, na koji način evo privući tu publiku, otvoriti joj vrata muzeja i pokazati im da to nisu nekakve stare prašnjave ustanove, nego upravo prostor kreativnosti, prostor nekog novog izražavanja. Da, upravo to. Evo, to je cilj tih svih naših radionica. Zato ja ne volim reći pedagoške, u biti to su edukativne radionice. Znači da, evo, sad smo nedavno imali u suradnji sa učeničkim domom iz Vukovara radionica o ribarstvu. Oni su čak došli i snimali su priloge, znači neku emisiju su radili na temu toga. Tako da njih treba približiti na te digitalne načine, da oni vide što je to zapravo povijest u nekom drugačijem sadržaju. Tako ih privući, tako i te radionice pokušavamo sada osmisliti nove, da upravo te mlade približimo. I da se približe tim nekim kulturnim sadržajima. Tako je. Tako. Kada govorimo o 2024. Negdje smo, pa možemo tako reći, još uvijek smo na početku 2004. Mnogo je toga pred nama, pa tako i pred Gradskim muzejom Vukovar. Što je sve u planu? Evo, spomenuli smo ovu izložbu. Dakle, Irci su došli sa svojim poviješću Europe u muzeju Vukovar. Što nam još predstoji? Imamo dosta izložbi naših autorskih, tako da nazovemo. Slijedi nam izložba Ostava Sotin. Arheološka, znači, izložba, evo, koja nadam se će biti u travnju ove godine. Nakon toga bijenale, slikarsko bijenale nam dolazi u suradnju sa HDLU iz Zagreba. Također sakralna umjetnost, to u suradnji sa Muzejom Zadra i Kulturnom institucijom Jozo Kljaković iz Zagreba. To su opet te neke između. A što se tiče naših, još bih spomenula da se radi na izložbi Borovo, koja će biti jako draga, ja mislim, našim sugrađanima. Da se svi veselimo, da. Prigodno biti izdana i knjiga. Knjiga je u biti monografija Spomenar, znači gdje će biti objedinjene sve izjave ljudi, šta je njima Borovo znači, sa pokrepljene sa fotografijama, naravno, do kojih ljudi teško dolaze. Mi ih imamo, naravno, u našim zbirkama, tako da to želimo onda i podijeliti drugima da imaju. Isto bih spomenula da nam je u planu i Vukovarska tržnica, tako da zaista bogat program. Što se tiče takvih sadržaja, imamo 5 umjetničkih izložbi u našoj oranžeriji i to smo se isto trudili da to budu naši lokalni umjetnici. Izvrsno je čuti, da. Da, i opet njima isto pružimo priliku. Da. Mislim, uvijek ono svi teže Zagrebu i to, ali evo. Dobro je razmišljati lokalno. Da, lokalno, tako da imamo 3 lokalna umjetnika, evo. I gospodin Dejan Drujaković je jedan od njih. Da, naš Vinkovčanin. Vinkovčanin, tako da, evo, trudimo se što
bogatije ispune cijelu godinu. I u istinu će imati publika svega toga za vidjeti. A naravno, vi ste i organizatori mnogih događanja, manifestacija, no i sudjelujete u brojnim manifestacijama, a i otvarate svoja vrata, vrata muzeja različitim događanjima. Tako je. Evo, ove godine se obilježava recimo 20 godina Ružičkinih dana, tako da i u tome sudjelujemo. To nam je jako drago. Biće jako zanimljivo. Po onome što sam načula i čula šta će biti, bit će baš približeno za mlade. Tako da bude edukativno za različite dobne skupine. Tako da to će biti u rujnu. Naravno, naše adventske svećanosti koje su i prošle godine bile jako uspješne. Već tradicionalne i omiljene mnogima vole doći. Da, uvijek me pitaju kao da li ću ja ukidati tako neke stvari. Ne, mislim, to je nešto što ljudi su navikli na takva događanja i da pa će treba ih nastaviti. Uvijek možemo mi osvježiti sa drugim stvarima i dodati nešto, ali je to nešto na čeg su građani navikli. Evo, to me je podsjetilo upravo na pitanje. Dakle, velika je to odgovornost preuzeti jednu takvu instituciju nakon, možemo slobodno reći, osobe institucije Ružice Marić, koja je uistinu već postala na neki način i sama, pa gotovo spomenik grada Vukovara. Jednostavno, prošli put kada je gostovala, spominjala je o tome kako voli prošetati gradom Vukovarom i popričati sa građanima i vidjeti tako te neke stvari koje su se napravile u gradu tijekom svih tih godina. Sjetimo se, dakle, od prije Domovinskog rata, pa Domovinski rat, povratak i sve ono što je uslijedilo. Velika je to odgovornost, ali vjerujem da i vi osobno imate neku svoju viziju budućnosti. Dakle, uvijek ima prostora za nadogradnju. Uvijek ima prostora. Kažem, sad težimo tome da ide to privlačenje mladih. Najprije, mislim, što se tiče posjetitelja, mi jesmo stvarno zadovoljni, smo na takvoj poziciji da ih imamo. Osim tih, recimo, djece iz memorijalnog centra, nama dolaze i kruzeri. Da. Dunav nam je blizu, tako da imamo i taj obim posjetitelja, ali uvijek volim reći da treba približiti tu kulturnu povijest našim sugrađanima, da oni znaju kako je Vukovar nekada izrastao u taj velegrad, ja volim reći, mislim. Prije rata je bio velegrad. Jeste, tako da trudimo se da postane opet. Vukovar je nekako, volimo se svi ponositi Vukovarom i drago nam je kada Vukovar napreduje i kada ima različite sadržaje. Spomenuli ste kruzere, to otvara opet jednu novu vrstu publike. Otvara i neke nove načine za suradnju, prekograničnu suradnju. Tu su nam naravno i europski projekti koji su uvijek dobro došli. Yes. Europski novac, povlačenje europskih novca iz europskih fondova. Postoji li tu kakva mogućnost? Pa evo, mi se nadamo da će konačno naš cjelokupni projekt biti završen u pogledu Perivoja. Perivoj kod nas je još uvijek ta točka koja nije gotova, tako da tu se nadamo sa EU fondovima da će to konačno biti završeno. Spomenuli ste Perivoj, moramo spomenuti i koncert koji se događa u Perivoju. Dakle, Zagrebačka filharmonija, još jedan od prekrasnih događanja. Prilika je također da dođete i posjetite Vukovar. Evo, ako ne znate kada, evo upravo možda u to vrijeme, održava se i filmski festival i tu ste. Također, da. Dakle, imate brojne suradnje. Pa evo, i ove godine, ja se nadam, još uvijek čekamo odgovor u biti od Ministarstva obrane, u planu nam je i jazz koncert oružanih snaga. Izvrsno. Tako da planiran je za Perivoj, a evo sad nadamo se da će uspjeti biti realiziran. Kada su neke druge aktivnosti u pitanju do kraja 2024. godine, što ste si nekako zacrtali da uz, naravno, privlačenje publike, što je uvijek lijepo i ovog puta ćemo naravno pozvati, pa možda i roditelje, bake, djedove, prijatelje da povedu one mlade i da im pokažu što sve to jedna institucija poput javna ustanova, poput Gradskog muzeja u Vukovaru nudi, jer uistinu ima svega. Evo, što su nekako još ciljevi koje ste si onako postavili za 2024. Pa evo, ja bih rekla da uspješno se privede ta godina kraju. Doista, sa obimom izložbi koje imamo, jako puno posla smo si samim time zadali, tako da nadam se pozitivnoj godini sa pozitivnim završetkom, dobrim poslovanjem. Evo, mi smo i otvorili novu suvenirnicu, tako da imamo jako dobar dohodak i od prodaje suvenira, tako da smo zadovoljni u principu
kako stvari idu. Što se sve može naći? Evo, suvenirnice, to su jedan dodatno zanimljiva tema što se tiče muzeja. Dakle, pogotovo, pa naravno i nas lokalni koji dođemo s ovog područja, želimo uvijek ponijeti nešto iz muzeja za uspomenu, ali naravno prigoda i za sve one koji dođu iz različitih krajeva i Lijepe naše, ali i šire, dođu u muzej, ponijeti nešto sa sobom. Obično to vole da je nekakav kvalitetan suvenir, nešto što će im ostati srcu drago ili nekome što žele pokloniti. Kakva je situacija u vašem muzeju? Što im to nudite da mogu ponijeti sa sobom? Pa mi smo se u principu htjeli odlučiti da to bude šarolika ponuda. Da ima nešto i za učenike koji nemaju tako dubok džep, a za i za ove koji recimo dolaze sa kruzera, uvijek vole kupiti neki skupocijeniji poklon. I bazirali smo se na tome da je objedinjeno sve. Znači, od kulture do etnologije, da imamo tu široku ponudu. Znači, jer mi smo ipak gradski muzej, baziramo se na cjelokupnim zbirkama, tako da to nam je izuzetno drago. I drago nam je to što smo tražili prvo lokalne proizvođače. Znači da to budu naši Vukovarci, Vinkovčani, Osjećani. E, a sad ako mi baš želimo nešto što nam oni ne mogu proizvesti, onda smo se bazirali da tražimo dalje, ali eto da podupiramo u biti naše male proizvođače i lijepo je to čuti. Da se u krug jednostavno zatvori. Da. Lijepo je to čuti. Evo, i naravno, pozvat ćemo još jedan put da dođete u Gradski muzej. Naravno, kupite nešto u suvenirnici, ponesite dijelić Gradskog muzeja, dijelić povijesti, dijelić umjetnosti grada na Dunavu, jer uistinu imate što i za vidjeti i doživjeti. Vukovar je sve više i više grad kulture i to nas veseli. Hvala vam lijepa na razgovoru. Mi ćemo naravno pratiti i dalje vaš rad i posjećivati sva događanja i prekrasne izložbe. Hvala vam puno. Hvala vam lijepa. A mi, poštovani gledatelji, nastavljamo dalje i odlazimo u Gradsku knjižnicu i čitaonicu Vinkovci, koju smo već spominjali, a koja se u okviru kulturnog života grada na Bosutu ističe kao središte gdje se odvijaju brojna zanimljiva događanja namijenjena svim uzrastima. Tijekom veljače knjižnica je bila domaćin različitim programima koji su privlačili ljubitelje knjiga, kulture i umjetnosti. A istim tempom nastavljaju i ožujku. Bila je tamo naša ekipa. Pogledajte što smo vam pripremili. Gradsku knjižnicu i čitaonicu Vinkovci možemo opisati kao srce kulturnog života grada, koje pulsira različitim događanjima i sadržajima za sve generacije, pa tako i tijekom mjeseca veljače. Imali smo čitav niz događanja, od glazbenih događanja, preko radionica, kreativnih susreta, predstavljanja knjiga. I evo, nadamo se ovaj mjesec zaključiti jednako intenzivno kao što smo ga i započeli. Vinkovačku knjižnicu su tijekom ovog razdoblja posjetili brojni građani, od najmlađih do starijih, uživajući u njenoj kulturnoj ponudi. Uz predstavljanje knjige putopisca Hrvoja Jurića Put sjevera, ljubiteljima glazbe priuštili su i glazbene poslastice. Gostili smo dva koncerta koje su održani u sklopu Valentinova. Znači, glazbena škola Josipa Runjanina je održala prigodan koncert povodom Valentinova, ali održali smo i koncert koji se zvao Runjaninu u čast i time smo nekako obilježili i ovu važnu osobu za nas. Raznovrsni programi privukli su veliki interes javnosti, a posjetitelji su s oduševljenjem sudjelovali u različitim događanjima. Međunarodnim danom materinskog jezika 21. veljače označen je početak mjeseca hrvatskog jezika koji traje do 17. ožujka. Povodom ovog mjeseca hrvatskog jezika mi smo odlučili istaknuti pojedine naslove koje smatramo zanimljivima, intrigantnima, čak i aktualnima i koji bi se korisnicima mogli svidjeti. A ožujak donosi novi val događanja koja su, kako ističu iz Vinkovačke gradske knjižnice, kreirali oko nekih važnih datuma. Pa tako, 8. ožujka imamo suradnju s kulturno-umjetničkim društvom Lisinski, koje će održavati koncert ženskih klapa, ali i dječji odjel organizira prigodni program
u kojem će djeca u organiziranim skupinama tijekom dana darivati prigodne poruke korisnicima. Kako su primijetili da događanjima u knjižnici gravitira pretežito ženska populacija, odlučili su ravnotežu postići obilježavajući i Dan očeva 19. ožujka. Programom Tata čita nastojimo tim programom uključiti očeve u jezični i čitalački razvoj djece, potaknuti ih na verbalno izražavanje emocija i na komunikaciju. U ožujku će obilježiti i Svjetski dan pripovijedanja kao i Svjetski dan poezije. Tu je i program Srednjoškolci sanjaju riječima, kao i prvi termin programa Subotnji biblioterapeut knjigom kroz emocije. Na tom programu ćemo se baviti ovaj mjesec temom ljutnje i izražavanja te ljutnje kroz automatsko pisanje, kroz osvještavanje nadrealističke poezije i toga što mi zapravo zadržavamo u sebi i što zapravo jest poezija. Ona zapravo jest izražavanje emocije. U prepoznavanju emocija i njihovom izražavanju svakako pridonosi čitanje, pogotovo domaćih autora, pa su tako u mjesecu ožujku za knjigoljupce u Vinkovačkoj gradskoj knjižnici pripremili i promocije knjiga poput često posuđivanog dijela Listanje kupusa autora Igora Beleša, ali i predstavljanje drugog izdanja monografije iz opusa vinkovačkog strip autora Dubravka Matakovića. S ovim presjekom događanja u ožujku 2024. u Gradskoj knjižnici Čitaonici Vinkovci došli smo do kraja još jednog dnevnog divana. Evo, ja sam nadam da smo vam predstavili kulturnu ponudu u Vukovarsko-srijemskoj županiji onako da lijepo možete si napraviti program i obići sve, pročitati sve što želite. A s time smo došli naravno i do kraja naše današnje emisije. Hvala vam što ste bili i danas s nama. Ostanite uz program Vinkovačke televizije. Želim vam ugodan ostatak dana.